Danas u 132 zemlje svijeta postoje SOS dječja sela na svih 5 kontinenata. Ekipa emisije Odličan 5+ posjetila je dječje SOS selo u Gračanici. SOS dječje selo Gračanica je jedno od 2 SOS dječja sela u Bosni i Hercegovini, drugo se nalazi u Sarajevu. Postoji, useljeno je zapravo 1998. godine, a počelo je za radom par mjeseci ranije 1997. godine. SOS Kinderdorf International organizacija je u toku rata došla u Bosnu i Hercegovinu, ona se bavila različitim projektima. E sad, onaj koji je jako potreban bio Bosni i Hercegovini jeste briga o djeci bez roditeljskog staranja. Tako da se SOS dječja sela vode isključivo brigu o djeci bez roditeljskog staranja. Mi imamo 12 SOS porodica, znači naš princip rada je porodični smještaj, porodična briga za djecu bez roditeljskog staranja. Naša vizija i misija je da svakom djetetu kome je potrebno to obezbijedimo topao dom i da mogućnost da se one razvijaju u skladu sa svim onim što pripada svoj djeci koja žive u kompletnim porodicama. Ovo dječje selo danas ima 62 djece, smještenih u 12 porodica. U nekim porodicama imamo samo po 3 djece, jer su to porodice gdje se recimo SOS mame pripremaju za penziju pa ne primamo novu djecu. U nekim porodicama imamo djecu i 7 djece. Ovdje žive uglavnom djeca do završetka osnovne škole, a paralelno sa životom u dječjem selu mi njih pripremamo za nastavak brige koji se dešava u kućama za mlade u Tuzli. Život SOS porodice u mnogome se ne razlikuje od života bilo koje porodice i susjedstva. U toplini porodičnog doma svako dijete uživa osjećaj sigurnosti, brige i ljubavi. Dječaci i djevojčice različitog uzrasta žive u SOS obitelji kao braća i sestre. U jednoj obitelji u prosjeku živi 6 djece sa SOS mamom. SOS mama stvara jaku vezu sa svakim djetetom u svojoj obitelji. Ona im pruža ljubav, brigu i stabilnost koju svako dijete treba. SOS mama poznaje i poštuje prošlost svakog djeteta, njegovu kulturu i religiju. Djeca razvijaju jake emocionalne veze sa SOS mamom koje traju do kraja života. Kuća je dom za obitelj i tu djeca mogu uživati istinski osjećaj sigurnosti i pripadanja. Donosimo vam razgovor sa jednom SOS mamom iz Gračanice. Ja se zovem Indira Alis Pahić, radim kao SOS mama u dječijem selu Gračanica. Došla sam prije 12 godina da radim ovdje kao SOS mama i u kući sam zatekla već 7 djeci, pa smo krenuli polako sa upoznavanjem, upoznavali se iz dana u dan dok nismo postali jedna skladna porodica. Naša djeca ovdje ne provode cijelo vrijeme svog života, nego provedu dok idu u 8-godišnju školu, znači 8 razreda kad završe, oni odlaze od SOS mami i drugu u stvari to je sve jedna organizacija. U kuću za mlade odlazi u drugu sredinu u Tuzlu. Malo je teže za snalaženje u toj novoj sredini, ali oni su uvijek prisutni kod mame, uvijek je kontakt između mame i njene djece prisutan, tako da nemaju neku veliku promjenu jer je to sve u sklopu naše organizacije. A posao SOS mame nije baš tako jednostavno opisati, to vam je od ujutru do sutra ujutro, 24 sata puna, ja provodim sa djecom. Trenutno imam 6 djece pod svojom brigom, različitog su uzrasta, imam od 5 godina djevojčicu pa do 15 godina, 2 djevojke koje spremam već da prelaze u kuću za mlade koje će upisati srednju školu.